Lokalno Podravskog radija. 15 je sati, dobar vam dan u Lokalnom Podravskog radija. U gradskim temama gosti su nam danas bili gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i Željko Lacković, predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca. Gradonačelnik je u uvodu spomenuo rekordni polugodišnji proračun koji je prezentirao vijećnicima na sjednici gradskog vijeća početkom ovog tjedna. Znamo da se u gradskom proračunu nalazi sve ono što je planirano za realizaciju te godine. Nakon 6 mjeseci gleda se zapravo kakvo je stanje, što se uspjelo napraviti, što nije. Polugodišnji proračun je realiziran u iznosu od 51 milijun kuna. To je najveće izvršenje u gradskoj povijesti i zapravo je to potvrda da se uspješno realizira ono što je planirano. Najveći je zapravo iznos, najviše zato jer se uspješno realiziraju i provode europski projekti koji su evo značajni iz ovog zadnjeg programskog razdoblja. Tu nam je i Centar za osobe s invaliditetom, izgrada za udrugu Mali princ i još velik niz manjih projekata i zapravo kad se sve to pogleda zajedno, onda se vidi od svih ostalih koristi i ta značajna financijska korist i taj pokazatelj da uspješno realiziramo ono što smo planirali i da dobro planiramo godinu. Gradonačelnik Janči najavio je i skorašnje uređenje glavnog gradskog trga. Europska unija će financirati ozelenjavanje velikih betonskih površina, tu spadaju i trgovi. Mi smo prijavili jedan dio trga za uređenje, odnosno taj dio koji je predviđen za ozelenjavanje na europski natječaj. Tu bi htjeli sufinancirati europskim sredstvima uređenje trga. Plan je da do kraja godine mi imamo proveden postupak javne nabave da vidimo koliko će to koštati po trenutnim cijenama i koliko će biti europskih sredstava, koliko ćemo morati osigurati vlastitih sredstava za iduću godinu i da s početkom iduće godine krenemo s radovima i da zapravo završimo taj ciklus koji smo radili na uređenju cijelog grada, na modernizaciji i zapravo na stvaranju pogodnijih uvjeta za građane da oni mogu na jedan kvalitetniji način provoditi vrijeme u samom centru grada Đurđevca. Kakav je značaj priljeva EU sredstava za razvoj grada, objasnio je Željko Lacković. Ono što je bitno za naglasiti je da svaka sredina mora imati jasnu viziju što želi unutar svog razvoja, čemu će dati prioritet. Mi smo vrlo jasno rekli da želimo biti grad po mjeri, socijalno osjetljiv sa svim visokim socijalnim standardom, sa jedan mali gradić, jedna urbana sredina koja će biti ugodna za život i za obitelj, ali biti prijateljski nastrojena prema poduzetnicima. Dakle, sve to je preduvjet da se onda vi možete isfokusirati na pojedine projekte, odnosno programe, morate zaraditi dokumentaciju i doći u poziciju da budete ili najbolje ocijenjeni ili najbrži ili već kako da iskonkurirate za ta sredstva. Jasno da ta sredstva traže i vlastito učešće, ali da bi vi mogli uopće razmišljati na taj način da ćete nešto povlačiti, raditi grad iz europskih sredstava, morate imati savršeno posložene svoje vlastite financije, odnosno imati vrlo dobro planirane prihode i rashode koji vam onda omogućavaju da vi izvodite radove onda kada je to najpovoljnije na tržištu. Europska sredstva su nas, osim što nas izgrađuju, sve one koji su uspješni u povlačenju naučili i na vrlo odgovorno i ekonomično korištenje lokalnih sredstava, dakle sredstava iz lokalnog proračuna. I mi smo u tome vrlo uspješni. Reprizu emisije možete poslušati u programu Podravskog radija danas u 19 sati, a video emisije dostupan je i na YouTube kanalu Podravskog radija. Predsjednik vatrogasne zajednice grada Đurđevca Alen Škudar u Ministarstvu unutarnjih poslova u Zagrebu potpisao je ugovor o dodjeli bespovratnih financijskih sredstava za operacije koje se financiraju iz Fonda solidarnosti Europske unije za operaciju sufinanciranja troškova nastalih uslijed potresa. Financiranje je izvršeno na temelju poziva za dodjelu bespovratnih financijskih sredstava za potrebe stanovništva nastalih kao posljedica serije potresa počevši od 28. prosinca 2020. godine. Dva vatrogasna
vatrogasca iz područja vatrogasne zajednice grada Đurđevca su temeljem zapovjedi glavnog vatrogasnog zapovjednika sudjelovali na sanaciji posljedica od potresa na području Sisačko-moslavačke županije. Temeljem odrađenih aktivnosti vatrogasna zajednica grada Đurđevca je javljanjem na raspisani poziv ostvarila nešto više od 80.000 kuna bespovratnih sredstava, a ista će koristiti za nabavu vatrogasnih interventnih odjela i opreme koja se koristila na navedenim intervencijama. U prostorijama Centra za socijalnu skrb Koprivnica održan je sastanak projektnih timova u okviru provedbe dvaju projekata kojih je nositelj ova ustanova, a vezani su za jačanje uloge obiteljskog centra u Koprivnici, u kojem građani već sada mogu dobiti odgovore na brojne izazove vezane za brak i roditeljstvo. Obiteljski centar još uvijek djeluje u prostorima Koprivničkog centra za socijalnu skrb na adresi Trg Eugena Kumičića 2 u Koprivnici, no završetkom rekonstrukcije i opremanjem zgrade unutar kampusa trebao bi preseliti u novi prostor. Rekonstrukcija i opremanje zgrade sastavni je dio projekta pod nazivom Uspostava podružnice obiteljskog centra Centra za socijalnu skrb Koprivnica kao podrška procesu deinstitucionalizacije vrijednosti 6 milijuna 946 tisuća i 56 kuna, dok projekt pod nazivom Obiteljski centar kao mjesto podrške vrijedan 2 milijuna 986 tisuća 637 kuna omogućuje financiranje troškova rada njegovih 7 djelatnika ili djelatnica, edukacije, ali i radionice i edukacije za stanovnike s područja cijele županije, jer je predviđen terenski rad i pokrivanje područja Đurđevačke Podravine i Prigorja. Na sastanku su sudjelovali ravnatelj Đurđevačkog centra za socijalnu skrb Daniel Rupić i njegovi suradnici, budući je njihova ustanova nositelj dvaju sličnih projekata usmjerenih na razvoj socijalnih usluga na đurđevačkom području, a također financiranih iz Europskog fonda za regionalni razvoj i Europskog socijalnog fonda. Također sastanku je nazočila i Maja Blažek, pročelnica Upravnog odjela za zdravstveno-socijalne djelatnosti Koprivničko-križevačke županije, partnera u sva 4 projekta. Turistička zajednica Koprivničko-križevačke županije uz potporu Bratovštine Svetog Jakova organizira trodnevni Camino Podravina vikend namijenjen hodočasnicima koji će propješačiti dionicu dugu 77 km od Koprivnice do Ludbrega. Camino Podravina započeo je misom u Koprivničkoj crkvi Svetog Nikole i blagoslovom velečasnog Tomislava Petrića, a hodočasnike su tom prilikom podržali župan Darko Koren, saborski zastupnik i gradonačelnik Koprivnice Mišel Jakšić, pomoćnica direktora Županijske turističke zajednice Kristina Sočev, tajnik Obrtničke komore Božo Barać sa suradnicima i brojni drugi. U ime Bratovštine Svetog Jakova prisutnima se obratila Irena Kovačić i pojasnila rutu kojom će se hodočasnici kretati, dok je župan Darko Koren poručio: ono, iskreno moram reći, malo je neuobičajen povod ovog okupljanja, pa i nekakav govor ili riječi koje bi trebali vam uputiti su malo specifične, ali u svakom slučaju na neki način, evo, pomalo mi koji nećemo ići s vama vam i zavidimo, opet s druge strane vas ovlašćujemo da, evo, prenesete sve one pozitivne misli naše s vama. Želimo vam naravno da se prije svega vi sami osjećate potpuni i ispunjeni i zadovoljni i naravno da, evo, zahvala prije svega svima onoma koji su ovu ideju prihvatili i koji su ju na neki način, evo, implementirali u ovaj naš prostor naše županije, Podravine i šire. Kao što je pojasnila pomoćnica direktora Sočev, cilj događanja je promovirati novi turistički proizvod i treću etapu staze koja prolazi kroz našu županiju, te je sudionicima hodočašća poželjela sadržajno druženje. Ujedno je zahvalila Ireni Kovačić na pomoći u realizaciji projekta. U Koprivnici je održana jubilarna 20. županijska izložba vina Koprivničko-križevačke županije, u sklopu koje su dodijeljene medalje i priznanja za uzorke vina prikupljene na ovogodišnjem natjecanju. Kao što je pojasnila predsjednica Komisije za ocjenjivanje vina Ana Marija Jagatić-Korenika, ove je godine ocijenjen rekordni 51 uzorak, uglavnom berbe 2021. pri čemu su u brojnosti prednjačile graševine. Vinarima je uručena 21 zlatna medalja, 24 srebrne i 4 brončane te jedno priznanje, a među vinima dominirala su ona s područja Đurđevca i Kloštra Podravskog, Koprivnice i okolice, Virja te Vinogorja Kalnik. Župan Darko Koren istaknuo je kako ova izložba ima za cilj promociju vina, vinara i vinorodnih područja naše županije, te je uputio čestitke vinarima, ujedno zahvalivši tvrtki Podravka koja je sudjelovala u organizaciji. Kao dobitnik titule županovog vina okupljenima se obratio Marijan Grudić, koji se proizvodnjom bavi 21 godinu, napomenuvši kako
kako vina mogu konkurirati najboljima u Hrvatskoj, te kako ih je potrebno još bolje uklopiti u turističku ponudu. Na području županije registrirano je 57 vinara, a 56 vina od 21 proizvođača dobilo je zaštićenu oznaku izvornosti ove godine. Također imamo i dvije vinske ceste, Đurđevačku i Križevci, Kalnik, Orehovec, a registrirano je i 10 kušaonica, 3 vinotočija izletišta i 19 ruralnih kuća za odmor, gdje je sljubljena ponuda sortnih vina s gastronomskom ponudom Podravine i Prigorja. Udruga osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji Mali princ Đurđevac i ove se godine brojnim aktivnostima uključila u obilježavanje tjedna cjeloživotnog učenja, koji se provodi od 26. rujna do 2. listopada, o čemu je u emisiji Krila Anđela u programu Podravskog radija više rekla voditeljica projekta osobne asistencije u udruzi Mali princ Anja Senjan. Ovo je zapravo 16. tjedan cjeloživotnog učenja kod nas, dakle na nacionalnoj razini. Regionalni koordinator za naše područje, područje naše županije, je Pučko otvoreno učilište iz Koprivnice. Svake godine nas informiraju o aktivnostima i dostavljaju potrebne materijale. To su naravno učinili i ove godine i pozvali nas na sudjelovanje. Cilj je zapravo ove kampanje podići svijest o važnosti cjeloživotnog učenja i zapravo osvijestiti ljudi da učiti možemo i trebamo kroz cijeli život i da učenje se ne fokusira nužno na mlađu populaciju, odnosno na mlađe uzraste, dakle na školsku djecu, već da i mi kao odrasle osobe možemo i trebamo učiti, pa i na neke neformalne načine. Bilo to samostalno čitajući, sudjelujući na nekim tribinama. U ovaj tjedan cjeloživotnog učenja mi smo se i uključili kako bismo i pokazali da čak i osobe s intelektualnim teškoćama mogu i trebaju učiti. I oni su to tako i dokazali kroz svih ovih 5 dana. U sklopu planiranih aktivnosti članovi udruge Mali princ posjetili su i nas na Podravskom radiju u sklopu medijske radionice, a evo i kakvi su bili dojmovi. S obzirom da ste vi danas naši gosti na Podravskom radiju, ja ću vas pitati kak vam je kod nas. Evo. Jako lijepo! Pričali smo malo što zapravo volite slušati na Podravskom radiju. Da, noćne ptice. I želje i pozdrave. Želje i pozdrave. Jel slušate vi udruze? Da, doma. Znači... Ja sad imam bežične slušalice. Recite mi, jel vam se sviđa tu kod pa nas? Pa da. Bolje. Jel bi radili na radiju, ha? Pa bi. Ja bi. Aktivnosti se provode i u sklopu poludnevnog boravka udruge, o čemu je više rekla voditeljica Martina Šimunić. To vam je boravak gdje dolaze korisnici ujutro, jel, i provode do vrijeme do ručka, obično oko 6 sati, neki idu prije ručka doma, neki kasnije, neki su kod nas na ručku, jel. Imaju svaki dan svoje aktivnosti, jel, od pripreme do ručka, serviranja, znači sve onak neke poslove koje mogu oni doma obavljati, a tak da se osjećaju korisno i vrijedno. I onda imamo razne aktivnosti, imamo izlete, posjete. Znači sad dok je bila korona nismo ništa imali ove 2 godine. Ove godine smo evo krenuli s izletima i to je onak sad u punom zamahu. Provodimo razne projekte, naravno udruga zapravo i funkcionira preko projekata, jel da? Imamo projekt Slovo po slovo, oni crtaju, pišu, radi se jedna slikovnica. I abecedari koji se planira evo izdati do kraja godine ili početkom dok se preselimo u novu udrugu, tako da to sve bude jedno s drugim posloženo. U sklopu tjedna cjeloživotnog učenja uz posjet našem radiju u udruzi je održana i radionica znakovitog naziva Stih po stih, radionica anatomija ljudskog tijela uz tjelovježbu, radionica kemijske čarolije, dok su tjedan zaključili njegovanjem podravske tradicije, uvježbavanjem pjevanja i plesanja tradicionalne pjesme Igra kolo. Emisiju Krila Anđela možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Udruga udomitelja za djecu Osmijeh iz Đurđevca uspješno je prijavila i počela s provedbom projekta pod nazivom Per Aspera Ad Astra. Projekt traje 14 mjeseci od 1. kolovoza prošle do 30. rujna ove godine, dakle još danas. A financira ga Agencija za mobilnost i programe Europske unije u vrijednosti od 240 tisuća kuna. Na projektu sudjeluje 36 mladih i voditelja 6, dok je glavna aktivnost održana u Selcu u hostelu Virovski dom od 15. do 24. srpnja ove godine. Projekt je prijavljen s partnerskom organizacijom Udrugom Srce na dlanu iz Banja Luke, odnosno Bosne i Hercegovine. Projekt je prvi Erasmus Plus projekt Udruge udomitelja za djecu Osmijeh, a proizašao je iz potrebe djeca i mladih iz udomiteljskih obitelji za novim iskustvima, prilikama za učenje, druženje, upoznavanje svoje europske pripadnosti i stjecanje kompetencija koje će im biti korisne u životu i budućem radu.
Gradsko društvo Crvenog križa Đurđevac je na Trgu Svetog Jurija u Đurđevcu danas, povodom obilježavanja Svjetskog dana srca, ali i Međunarodnog dana starijih osoba, održalo akciju mjerenja krvnog tlaka i šećera u krvi. Kako su kardiovaskularne bolesti najčešći uzrok smrti na svijetu i prvi uzrok smrti u Republici Hrvatskoj, i ovom se akcijom nastojalo građane osvijestiti o važnosti redovitih pregleda, ali i zdrave prehrane i tjelesne aktivnosti, te na temelju rezultata dati smjernice za daljnje pretrage na koje ih treba uputiti njihov odabrani liječnik obiteljske medicine. Znamo da je neobično važno voditi brigu o svom zdravlju, prvenstveno o šećeru i tlaku, jer oni su, kako se kaže, tihe ubojice. Ako ih ne kontroliramo, oni uništavaju pomalo sve naše organe. Koliko smo imali prilike susreti se, doznati sa našim građanima, neki stvarno vode brigu o sebi i redovito na preglede, a neki su se danas baš iznenadili kad su vidjeli da je taj tlak otišao negdje u neke visine više nego inače, a je također i šećer. Pa smo ih uputili da svako odu kod liječnika da to provjere i da ako treba uzimaju terapiju. Rekla je za Podravski radio predsjednica Gradskog društva Crvenog križa Đurđevac Dubravka Jaković. Podršku akciji mjerenjem krvnog tlaka i šećera dao je i gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči, također naglasivši važnost redovite brige o srcu i zdravlju općenito. Svi koji su propustili ovu akciju imat će ponovnu priliku već u četvrtak 6. listopada u prostorima Matice umirovljenika grada Đurđevca. Kultura. Danas početkom u 19 sati u kući Petra Preradovića u Grabrovnici održat će se izložba slika pod nazivom Pitomački kreativci. Radove izlažu Lojska Rukavina, Žarko Giba i Matija Golubić, a izložbu organizira likovni klub Duga Pitomača u suradnji s interpretacijskim centrom Kuća Petra Preradovića Grabrovnica, a pod pokroviteljstvom općine Pitomača. Izložba ostaje otvorena mjesec dana. Sport. Planinarsko društvo Borik iz Đurđevca je u gradskoj knjižnici Đurđevac održalo predstavljanje svojih ekspedicija i osvajanja vrhova Europe, posebice posljednju veliku planinarsku ekspediciju osvajanja najviših planinskih vrhova Balkana, Musalu u Bugarskoj i Olimp u Grčkoj. Đurđevački su planinari bili i u Mađarskoj, Slovačkoj i Poljskoj, te su dojmove s putovanja svim prisutnima prenijeli kroz fotografije i videozapise. Podsjetimo na ekspediciju osvajanja Musale i Olimpa koja je krenula 30. srpnja. Krenulo je 8 članova planinarskog društva Borik Đurđevac, a cijelim putem medijski ih je pratio i Podravski radio. Rukometašice Đurđevca večeras u sportskoj dvorani strukovne škole Đurđevac igraju utakmicu protiv ženskog rukometnog kluba 1234 Virovitica. Utakmica počinje u 19 sati i 30 minuta. Vrijeme. I vrijeme do kraja dana promjenjivo oblačno, povremeno uz kišu i pljuskove s grmljavinom, ali i sunčanim razdobljima. Najviše oborina bit će u Dalmaciji. Najviša temperatura od 18 do 23 Celzijeva stupnja, a Đurđevac i okolica trenutno mjere 20. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.